čestitam 30. godišnjicu županije i hvala vam na pozivu. Iz ničega ne može nastati nešto. Kažu u Italiji aria frita, dakle, sprženog zraka, teško nešto nastane. Tako ni ovdje, u ovom kraju, sve ovo što je nastalo zadnjih desetljeća ili zadnjih 50 godina, 60 godina, nije nastalo ni iz čega. Gradonačelnik Mišel Jakšić, moj stranački kolega, suradnik, mlađi, ali ne toliko mlađi, je govorio o Krleži i njegovim dojmovima. Dojam iz oka promatrača je uvijek varljiv. On je osoban i svako osobno iskustvo je neponovljivo i vrlo često, kao što sam rekao, varljivo. Dakle, kad smo kod Krleže, niko nije preživio Krležu bez šake antidepresiva. I to težačke šake. Dakle, on je stvari gledao na svoj, bio velik čovjek, velik pisac, koji je cijelog života patio od jedne auto samokletve da ga nitko ne čita i da ga nitko neće čitati. To je bio djelomično u pravu. Čitali su ga, danas ga čitaju manje, a trebali bi čitati više upravo radi ovakvih stvari, da se vidi koliko je poznavao tu urbanu, zagrebačku i sjeverozapadnu Hrvatsku, jednako koliko nije poznavao sve ono preko pruge, pa i ovo vaše podravsko selo, a da ne govorimo o Dalmaciji. Blagostanje ovog kraja nije samo nastalo zahvaljujući vama, nama, ovoj generaciji, vama koji ste bili uporni, naporni i nepodnošljivi lobisti za osnivanje sveučilišta Sjever u Koprivnici, koje smo osnovali 2015. i to odlukom vlade. Mene tada kao premijera, to govorim da podsjetim i da stalno ističem kako je moć većine premijera ogromna, kreativna i destruktivna. Kako se odlučiš? Nisam to govorio bez razloga. Ovdje Podravka nije nastala slučajno, ovdje nije nastala Užara ili Končara 50. i 60. godina, nego tvornica i industrija hrane relativno visoke dodane vrijednosti, jer je na tome imao tko ovdje raditi. Ti ljudi nisu izbačeni iz padobranom, nisu ispali s helikoptera, nisu pali s kruške, oni su ovdje živjeli i radili. Pa i u tom Gruntovcu, koji izgleda bjedno i siromašno, ali radno, a ljudi nisu patili od prevelike estetike i ljepote, bavili su se poslom. Ja Podravinu nisam poznavao, ni ovaj kraj. I prvi put sam u nju počeo dolaziti u četvrtom desetljeću svog života, a uz ovu dvoranu me vežu vrlo osobne emocije, sjećanja, ali pamtim, kaže pjesma, prisjećam se mnogih stvari, ali pamtim jedan događaj, nisam bio krupna riba, morao sam ići do kraja, tu smo sjedili, to je bila stranačka utakmica, imali smo nekakav sat koji nam je ograničavao vrijeme na 3 minute. Ja i još troje stranačkih kolega, od kojih jedan pokojni, a dvoje, hvala Bogu, žive. I te 3 minute sam ja doživljavao smrtno ozbiljno. I danas bih doživio ozbiljno, nije mi nikada zazvonio taj sat. Ovi drugi kao da ga nema, kao da je nekakva zuzara, nekakav insekt kojeg treba maknuti. To je prošlo i onda smo izašli, gdje je sunčan dan, svima 2007. Izašli smo tu van u dvorište i mene je zbunilo kakva je bila refleksija prisutnih ljudi. Dakle, ljudi iz ovog kraja, ljudi i pripadnika jedne stranke, ali Podravci, Križevci, Kalnik, ljudi su isključivo pričali o tome ko se pridržavao pravila. Nije ih zanimao sadržaj, ili je to bilo u drugom planu. Ono što mi je bilo bitno je ko se pridržavao pravila i ko je poštivao zadate kriterije i okvire. To sam u tom slučaju iznimno i vrlo rijetko bio ja, ali bio sam ja. I tu sam shvatio u stvari nešto što mi je došlo, kako da kažem, kao očita stvar, ali me je podsjetilo na to s kim imam posla. Od tada, 30 godina nakon što ste dobili svoju županiju, imamo županiju, imamo župana, imamo župane. Inače, riječ župan je opće slavenskog porijekla, čak se prije spominje u Raškoj Srbiji, u slučaju velikog župana Stefana Nemanje, i ovdje kod nas. Međutim, prije 30 godina, kada govorimo o vlasti, moći i utjecaju, odluka o tome da Hrvatska izgleda onako kao što izgleda zadnjih 30 godina u kontinuitetu, bez praktički ikakvih promjena i intervencija, je odluka jednog uskog kruga ljudi. Predsjednik Tuđman, tada de facto i šef vlade, mada je bio
predsjednik države, ali njegove osnovne ovlasti su bile takve, i stranački položaj, i raspored snaga u saboru, jedan uži broj njegovih suradnika, a sve ovo dalje, sve ovo što je lobiralo, što se zalagalo, sve to dalo svoj doprinos, međutim, to je sporedno. Tada je donesena odluka da Hrvatska izgleda baš ovako, da ima ovoliki broj županija, koje, by the way, nisu upisane i uklesane u hrvatski ustav imenom, prezimenom i svojim oblikom. U ustavu ih pojedinačno nema, što znači da postoji prostor da ih se ili ukida, ili da se dodaje nove, i više od 500 jedinica lokalne samouprave gradova i općina. I od tada, dok se još tinta ili grafika nije osušila, mi već uporno i vjerno štihamo oko sudbine tog ustroja i stalno bi ga mijenjali. I nekakve brajde radili gore, ukidali županije, uvodili regije, ukidali općine, ali koliko ja znam, od tada je samo nastalo još nešto općina. I u ovoj dvorani, tako bi mogao, sam prije 10 godina jednom stranačkom predizbornom skupu, gdje se raspravljalo o našem programu i manifestu, u koji je na kraju ušla regionalizacija Hrvatske, kako cinično, nisam nikada to vjerovao. Ja sam rekao, neka digne onda ruku, bilo je puno vehementnih, ono, gorljivih govornika u prilog ukidanja općina. To je katastrofa, to je koman, ali tu su bili svi ovi koji ne žive u općinama i koji nisu predsjednici općine niti vijećnici. Ja sam rekao, dobro, sad čekam, pa prvi puta da vidim tu barem jednu ruku koja će se dići i reći, moju općinu prvo treba ukinuti. Ja, to 13 godina, čekam, još nema. Ima neko ovdje? Nema. Dakle, tako se općina rodila nije i dozrela za to nije. I to se neće dogoditi i omjer vlasti i kontrole, a na kraju sve se svega to. A cilj i očuvanje je država, a onda je lokalna samouprava i pravo ljudi da odlučuju i obaveza i poželjnost da ljudi odlučuju, da bi sustav bio žilaviji, otporniji, jači, kako god hoće. Mogao biti zamijenjen nečim boljim, ni to ne znam, ali ja mislim da ne. I dalje od toga što mislim i što mi moje iskustvo i nekakva pamet govore, ne bismo mogli smisliti puno bolji sustav. Imali smo sreću u nesreći što je u vrijeme najveće pošasti i rata prioritet i orijentacija išla negdje drugdje, to je očuvanje zemlje i njezino oslobođenje, a ne na to koliko će biti općine, koliko će biti županija. Jer da je to bilo otvoreno javnoj raspravi u radničkom sveučilištu, ta zgrada bi se srušila. Ili bi o čemu sam govorio. I to su za mene jako važne teme i trenutak. 30 godina nakon donošenja jedne odluke u procesu koji je bio demokratski samo utoliko što ga je zaokružio Hrvatski sabor. Ali u stvari jedna stranka, u tom trenutku dominantna, u okviru nje mali broj ljudi, donio je županiju vama. To nije povijesna županija, mada je kraj povijesni. Većina županija nisu povijesne, neke jesu, ali one su malobrojne. Dakle, to je iznimka koja potvrđuje pravilo. Sustav je osmišljen zato da Hrvatsku drži u nekoj vrsti funkcionalnog saveza, a regije o kojima smo, eto i ovdje prije tih 10 godina, na jednom od tih sastanaka o kojem sam govorio, donijeli svečani zaključak da su regije rješenje svih problema. Odmah smo u Europi. Nismo na kraju nikada pretočili u zakon, jer iskreno, o tome sam govorio jučer u Viškovu, iskreno nisam nikad vjerovao u to. To smatram rizikom. I to uvijek zove nekako patetično, tužno, srce drapateljno. Jučer razgovaram sa ljudima i bombardiraju me birokratskim kraticama, dakle moram praviti na sve kuži kaj govore, ne razumijem ništa, onda pomalo iz konteksta hvatam, pa onda to nekakav fond nacionalnog oporavka, dakle uvijek je neki oporavak, uvijek je nekakva pošast vezana uz to i onda tek dolazi novac. Da uvijek je nekakva logopedsko-defektološka akcija u pitanju jer se Hrvatska i svi mi od nečega oporavimo. Defektologija, odnosno edukacija i rehabilitacija je plemeniti prekrasan posao, ali mi smo država. Dakle, stalno je nekakva pomoć tu u pitanju i neki novac koji nam neko daje, samo što je država ostvarena, imamo drugi veliki cilj, veći od života i povijesti. To je Europska unija. Zato sam se zalagao, na tome sam radio, kao i na NATO-u, još i više. Međutim, to je samo instrument, isključivo instrument. Instrument koji trebaš uklopiti u orkestar koji se zove Hrvatska. Jeftina metafora, ali razumljiva. Jučer sam slušao
Viškovu, Petero Klinaca, još drugu godinu za redom, kako recitiraju na čakavštini. To je ta specifična čakavština u kojoj se miješaju refleksije jata, ekavska, ikavska, krajeva odmah iznad rijeke. I ta djeca su očito iz obitelji u kojima se tako govori, jer u tom kraju se doselilo 15.000 ljudi, porijeklom iz krajeva, dakle moj otac, dakle oni govore što i ne zamaraju se previše izgovaranjem samoglasnika, ali čakavština ne izumire, ali je u regresiji. Kajkavština, nešto manje, ali čujete, budite na nju jako ponosni i praktični. I o tome sam razmišljao u autu, vozeći se, dolazeći u Koprivnicu i na ulazu u grad, u toj minuti mi se pokaže pred očima, ugledam trafo stanicu koja je pomaljana u plavo i bijelim slovima piše debelo, masno, kaj. Rekao, to je to. To je to, dakle, nisam slučajno o tome razmišljao. Čujete kajkavštinu i to je moje mišljenje, a vjerojatno će me netko opaliti po jeziku dok nisam završio rečenicu, koristite ne agresivno, nego aktivno u svakodnevnom govoru, pa i službenom. Kajkavski ne možemo pisati, imamo standard, on je jedan. I on je vezivno tkivo, ali u govornom jeziku, kajkavski kao i čakavski, treba čuvati jer njime su govorili i pisali i bilježili mnogi. Kad se to dvoje zbroji, čak i većina onih koji su se kasnije opredijelili za političko hrvatstvo. Dakle, to je nešto što čiju vrijednost, kao netko koji ipak doma bio štokavac, ali na Zagrebačkoj ulici usvojio tu pokvarenu čakavštinu kao plemenita pljesan, ali plemenita pljesan daje i vrhunski sir i vrhunsko vino, tako i zagrebačka čakavština. Ovdje sam uvijek volio doći jer sam se ljudima s kojima sam provodio vrijeme i s njima se družio i koji su uglavnom bili školovani, dakle završili su neke škole i fakultete, ostali su u privatnom govoru kajkavci. To ne dajte. Nije da netko uzima, ali ako ne koristite, nestaće. I to je ta regionalna, to regionalno bogatstvo Hrvatske, te male političke nacije, jer ne znam i za jednu slavensku naciju, a većina su veća od nas, u kojoj se riječ što izražava na tri toliko različita načina. Kad vas ima 40 miliona ili 100 miliona, razlike su normalne. Kad vas ima 4 miliona i nešto malo više, razlike koje postoje među nama su fascinantne, a još su fascinantnije u svijetlu činjenici da smo postali mi, politički mi. I zato to treba čuvati tamo gdje se treba čuvati, a tamo gdje se to eventualno razgrađuje, to ne dopustiti. Dakle, moj palac gore za županije, za vašu županiju, sutra za Primorsko-goransku i za sve one u kojoj ljudi biraju svoje predstavnike i služe kao jedan most suradnje i razuma između doma, domoljuba u Koprivnici i Markovog trga. Hvala vam i sretno. Živjeli.